Bože, ma ja sam Tema i danas ću vam pokazati kako otvaram sličice. Koje su to sličice? Pa zaka je Filip sličice. Drži neko lizalicu ogromnu. Ovo mi se čini da sam dobila. Kako Filip drži zeleni slajm. U nje šljopica koliko vidim. Ovdje u nekoj majici. Što mu je to na ramenu? Neka mačka. To je njegova maca. Kao papagaj. Ovo presmešno izgleda. Ovo je sa slika putovanja. I ovo je putovanje. Super. Više nijedni. Ova, tu stavljam ove. A šta tražiš ti, Tena? Pa zlatnu sličicu. I ovdje nije bilo. Uaj, kak se mi otvorila. Ovdje je neki slajm. Šljokičasti slajm. Da, nisam ne vidjela šljokica. Sam vidjela. Ovdje je Zaga sa svojom mačkom. Ovdje je Zaga pomagala Filipu da se redi sobu. A ovdje da vidim ja, ovdje trampolin je njihova kuća. Tu malo vidim kuće. A kako izgleda uopće ta zlatna sličica? Otvoriš album. Evo ovdje je jedna šljokičasta. Joj, ja sam mislila da je to zlatna. Ovdje isto je šljokičasta. Nadam se da ću dobiti zlatnu sličicu. Ako dobijem zlatnu sličicu, ja ću biti presretna. Još malo da poderam. Mislim da je tu zlatna. Čim se ne je zatvorila. A daj! Je zlatna? Nije. A nije? Mislila sam da je ovo neka... Našla sam i dobila sam jednu šljokičastu. Ovo je baš zanimljivo. Baš je lijepo sjaj, sličica. Evo vam i ova, gledajte. Ovdje je Zaga sa šarenim rukama. Kad su ovdje, ovdje svjetle. Ovo mislim da je sa, kak se zove, sa vjenčanja. Evo, ovo je sa plastelinom. I ovu smo sad malo prije dobili. Duplo, dobro, nema veze. Znam da je nemamo u albumu. Sad ću poderat. Pošto moram. Da bi došlo do sličica. Evo. Evo peremo. Ja se ne smijem u ovoj sličici, nego se smijem u ovoj. Ima jedno zeleno, jedno crveno. To su sigurno neki smiješni slatkiši. Da. Jel da? Da. Ovo je ova. Ovo je neka. Gdje je Filip, ne znam, to je isto za slaganje. Ovo mi se čini da već imam u albumu. Mislim da imam. I nima zlatne. Oj, ovo sam zavrala tu da stajam. Koliko je još paketića ostalo? Još samo tri, ovo mi je... Nadam se da ću dobiti... Četiri mi je ostalo samo.
osmeža ovog paketića. A možda ih uspijem sačuvat neke druge. Ovo je sa čudni slatkiši. Ovdje vidim jedan slatkiš. Ovo je topke zada, ovo je kreativni kutak. Mislim da smo ovo isto dobili. I nema zlatne. I ova. I ovo smo već dobili. Oj, nadam se da ću dobiti zlatnu. Ako dobijem zlatnu, ću uništiti. Gdje je zlatna? Opa, opa. Ovo je sa vjenčanja. I ovo je iz vjenčanja. Ovo je sa slatkiša. A ovo je... Ovo je u prirodi. Čekajte, vidim da vam je još jedna ostala. Jeste. Ostala mi je još. Je zlatna. Nije. Nije zlatna. Ali je puna šljokica. Da vidim. Mislim da ta ide na poster čim ima ovo B. Nadam se da ću biti zlatno što ovdje samo dvije. Evo, ovo je drugi dio one naše magarice. Kreativni kutak. Koliko ja vidim? Da vidim da mi je još jedna ostala. Je, ali nije zlatna. Možda bude u zadnjem paketiću. I ovdje ima slovo I. Ajmo da ovdje bude zlatna, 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 zlatna. Ajmo zlatna, izađi, pojavi se. Možda nije. Nije zlatna. I nije zlatna. Ajmo, nema veze. Biće drugi put. Možda. Eto, otvorili smo sve paketiće. Poslije možda ih polijepim. A one koje su mi dupla, nema veze. Bok! Hvala što nas gledate. Hvala što me gledate. Bok!